Jedna od Petrovih dijagnoza, a možda i najbitnija, je polimikrogirija. Poli znamo da označava više, a girija opisuje one nabore u mozgu. Što znači da ti nabori u mozgu koje imamo su kod Petra na nekim mjestima skoro poduplani. Kako se to manifestira u razvoju? Nemam pojma. Polimikrogirija mi je od svih Petrovih dijagnoza najveći misterij. S razlogom želim tome posvetiti jedan cijeli video u nadi da ću kroz istraživanje uspjeti pronaći nešto što mi je promaklo, nekakvu novu informaciju, bilo kakvu. Ali za početak želio bih govoriti ono što znam, pa idemo definirati što je to točno polimikrogirija. To je neurološki poremećaj koji se karakterizira kao abnormalnost u razvoju cerebralne kore, odnosno vanjskog sloja mozga. To je stanje u kojem postoji prekomjeran broj malih, abnormalno razvijenih gira. To su ona uzvišenja na površini mozga koji formiraju nepravilan uzorak na mozgu. Polimikrogirija se najčešće javlja tijekom prenatalnog razvoja. Prenatalni razvoj je razvoj ljudskog bića koji traje od oplodnje jajne stanice do rođenja. Mogući uzroci polimikrogirije mogu biti genetske mutacije, komplikacije u trudnoći ili utjecaj iz okoline. A i neki faktori poput infekcija ili izloženost toksičnim tvarima tijekom trudnoće mogu doprinijeti razvoju tog poremećaja. Simptomi polimikrogirije mogu se značajno razlikovati ovisno o težini i opsegu stanja. To su kognitivne teškoće, one uključuju probleme s učenjem i pamćenjem, i poteškoće u motorici, epileptički napadi, govorne, jezične poteškoće, kašnjenja u razvoju u odnosu na tipičnu djecu. Polimikrogirija se obično dijagnosticira putem neuroloških ispitivanja, kao što je magnetna rezonanca, odnosno MRI, koja omogućava liječnicima vizualizaciju strukturalnih abnormalnosti mozga. Ali klinički pregled i procjena simptoma također su važni. Sad, ono što meni stvara probleme, ne postoji specifičan lijek za polimikrogiriju. Postoje različiti načini upravljanja simptomima. Fizioterapija za poboljšanje motorike, logopedske terapije za podršku u razvoju govora i gutanja, radna terapija kako bi se poboljšale svakodnevne vještine i funkcionalnost. Napravio sam video baš za logopediju i imam video za fizikalne terapije, tako da možete pronaći na našem kanalu, a i možda tu nekam stavim ako se naučim kako se to radi. Epilepsija se također može kontrolirati lijekovima. Prognoza za djecu s polimikrogirijom može varirati. Neki pojedinci mogu postići značajan napredak s pravim tretmanima i podrškom, dok drugi mogu imati trajne poteškoće. Polimikrogirija je složeno stanje koje može značajno utjecati na razvoj i kvalitetu života. Najvažnije je da se mi, roditelji, informiramo što je više moguće i da s timom stručnjaka razvijamo individualne planove liječenja i terapija. Rano prepoznavanje i intervencija mogu značajno poboljšati ishode za djecu s tim poremećajem. Petar za sad nije imao epileptičnih napadaja, ali uzima antiepileptični lijek koji pomaže u obuzdavanju napadaja. Lijek se zove Convulex i za sada izgleda da obavlja dobar posao. Od svih lijekova koje je Petar uzimao na početku, ovaj je jedini kojeg trenutno uzima. I zbog toga smo jako sretni. A ako ne bude potrebe niti za njime, onda smo pobjedili. Svi ostali problemi će se rješavati polako i pješke s terapijama. Što se tiče teoretskog dijela, to je uglavnom to. Pronašao sam ja puno radova i blogova gdje ulaze u detalje, međutim svugdje piše da se ta manifestacija u mozgu još istražuje. Pišu svugdje nekakvi genomi, organoidi i pojavljuje se naziv TMEM161B. Ne znam kako vama, ali meni to ništa ne govori. Ali zato imamo internet. 161B je protein koji se kodira genima TMEM161B u ljudskom genomu. Smatra se transmembranskim proteinom, što znači da se obično nalazi u membranama stanica, a ima važnu ulogu u različitim staničnim procesima. Povezuje se s procesima koji uključuju sinaptičku funkciju i neurotransmisiju. Sinaptička funkcija je način na koji živčane stanice, odnosno neuroni, komuniciraju jedni s drugima putem sinapsi. To su specijalizirana mjesta na kojima se prenose signali. Sinaptička funkcija je ključna za pravilno funkcioniranje
funkcioniranje živčanog sustava. A neurotransmisija je proces kojim se signali prenose između neurona u živčanom sustavu putem kemikalija poznatih kao neurotransmiteri. Taj proces pak je ključan za komunikaciju unutar živčanog sustava i omogućuje različite funkcije poput pokreta, osjećaja, učenja i kognitivnih procesa. Znanstvena istraživanja sugeriraju da taj TMEM 161B može igrati ulogu u formiranju ćelijskih struktura koje su uključene u prijenos informacija između neurona. Ovaj protein povezan je s regulacijom sinaptičke plastičnosti, što je ključni proces u učenju i pamćenju. Još uvijek se provode istraživanja vezana uz njegovo djelovanje u patologiji. Patologija je grana medicine koja se bavi proučavanjem bolesti, njihovih uzroka, mehanizma, simptoma, posljedica i promjena koje se događaju u tijelu zbog tih bolesti. Volim stavljati definicije za sve ono o čemu ja nemam pojma, u nadi da ću tako naučiti ja, a i vi, pa ćemo lakše razgovarati s liječnicima, a i međusobno dok čekamo po čekaonama. Uglavnom, vezano za ovaj protein, znamo nešto, no ne znamo sve. Držim fige da ljudi u bijelim kutama nastave raditi na tome i da će brzo doći do nekakvih novih otkrića. Od svih Petrovih simptoma i dijagnoza, kod Petra najviše primjećujemo poteškoće kod gutanja. Radimo na tome i imamo velikih pomaka, no to hranjenje nam je stvarno problem. Ja mu najviše od svega želim da počne jesti. Ovo sve ostalo će se poboljšati sa vježbama, prilagodit će se i vjerujem da će moći funkcionirati u svijetu koji ipak nije napravljen za njega. Također vidimo veliki napredak u motorici. Petar pažljivo promišlja pokrete, razumije što se od njega traži kroz igru, jasno pokazuje ljutnju i uzbuđenje. Prepoznaje obitelj, na svoj poseban način nas doziva, pokaže kad želi da netko dođe po njega i kad ga se čuva, glavom usmjerava pravac u kojem se ide. I nema druge. Probali smo, nema druge. A ono što je meni najbitnije, jako se voli gurati u sekim posao, kada neposredno blizu njega crta ili nešto slaže. Obavezno se dogega po podu do nje i počne gurati ruku. Sad ne znam ide li tamo jer ga zanima što radi ili samo da ju malo iznervira kao i svaki odgovoran braco. Ja se nadam da je ovo drugo, jer to onda veliki plus što se tiče kognitivnog razvoja. A na manirama i kulturi bude nam najmanji problem raditi kasnije. Isto tako primjećujemo da pokazuje jako veliki interes prema glazbi. U vrijeme kad je TV upaljen i igraju crtići, tek tu i tamo usmjeri pogled prema ekranu. Međutim, kada stavimo YouTube i kad mu stavimo Pepperse, u stanju je nepokretno ležati i slušati ako treba i sat vremena. Frekvencije zvuka dokazano djeluju na nas, na ovaj ili onaj način. Možda Petar ne bude nogometaš, možda bude stvarao glazbu, ja se iskreno nadam. Dug je put još i teško je procijeniti njegovo kognitivno stanje, ali isto tako je teško ne primijetiti tako očite pokazatelje razmišljanja i promišljanja u Petrovom ponašanju. Ne znam, vrijeme će pokazati. A za to vrijeme na nama je da ga stimuliramo i da ga vježbamo. A to i namjeravamo činiti. Da, kratak je video jer je i malo informacija o polimikrogiriji. Baš mi je ono trn u oku, baš me ljuti. I ovaj moj ChatGPT nije mi nešto znao reći na tu temu. I baš ću se zainatiti i udriti po tome jer vjerujem da ćemo brzo znati nešto više o tome. I tko zna, možda bude Petar case study. Može, zašto ne. Ali vama hvala na pažnji, dugo nam treba da te videe posložimo uz sve ostalo što imamo kroz dan. Pa ako vam se stvarno svidio, pljusnite onaj tamo like i pretplatite se na kanal. Ne košta ništa, to su samo tak preveli pretplati se. Besplatno je, samo će vam onda kad stavimo neki novi video doći obavijest. Evo, stavili su novi video i to vam je to. A za naš YouTube to baš pomaže. To je to, gotovi smo. Od svih lijekova koje je Petar uzimao na početku, ovaj je jedini ostao Od svih lijekova koje je Petar uzimao na početku, ovaj je jedini koji je... Isuse Bože. Ali uzima antiepileptični lijek koji pomaže u obuzdavanju napadaja.
mozga, koji formiraju, koji traje od oplodnje jajne, za pravilno funkcioniranje živčanog sustava. Na svoj poseban način nas doziva, želi kad dođe učenja i kognitivnih procesa.